Danas dok se sjećamo svih svetih, sjetimo se i duša koje još uvijek trebaju naše molitve. U ovom videu želim s vama podijeliti prekrasnu pobožnost koju je Padre Pio činio kako bi pomogao tim dušama u čistilištu. Ostanite s nama. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, nalazite se na kanalu Stopama Padre Pija, na kojem dijelimo priče o životu ovog velikog sveca. Dobrodošli! Ako vam se kanal sviđa, podržite nas lajkom, preplatite se i podijelite naše videe. Danas je 1. studeni, blagdan svih svetih. Ovo je divna svetkovina, zaista sveti dan. Kada častimo sve svece na nebu, posebno one koji nemaju svoj posebni blagdan. Zapravo nam je danas svima imendan, pa sretan vam imendan. Sutra, 2. studenoga, je dušni dan, kada molimo za vjerne koji su umrli, naše voljene, pa čak i za strance, koji možda još uvijek trebaju našu pomoć da kroz čistilište dođu u raj. Želim zato s vama danas podijeliti priču iz knjige Padre Pio i duše u čistilištu, oca Alessija Parantea. Ovaj izvještaj nam daje uvid u predanost Padre Pija molitvi za duše u čistilištu, nešto što bismo svi trebali uzeti k srcu, osobito u ovo doba godine. Padre Pio je imao mnoga mistična iskustva s dušama u čistilištu. Jedna poznata priča uključuje redovnika koji mu se ukazao dok je molio u samostanu. Redovnik je rekao ocu Piju da je u čistilištu i da će mu molitve i mise Padre Pija pomoći da se oslobodi patnje. Padre Pio kasnije je otkrio da je redovnik živio u samostanu prije mnogo godina i da je umro ne ispunivši određene duhovne obveze. Naš sveti kapucin također je redovito služio mise za duše u čistilištu i poticao je svoju duhovnu djecu da učine isto, znajući da će te duše, jednom oslobođene, biti moćni zagovornici na nebu. Svi znamo da je misa najmoćniji način pomoći dušama u čistilištu. Padre Pio bi se toliko udubio u molitvu tijekom mise da se činilo da je vrijeme stalo. Zamislite samo bezbrojne duše za koje je Padre Pio molio tijekom svog života, pomažući im na njihovom putu iz čistilišta. Samo Bog zna koliko je sada duša na nebu, zahvaljujući njegovim gorljivim molitvama tijekom mise. No otac Alessio nas podsjeća da sveta misa nije bila jedina molitva Padre Pija za duše u čistilištu. U samostanu u San Giovanni Rotondu na zidu još uvijek visi plakat pod naslovom Jednostavan i kratak način da se pomogne dušama u čistilištu. Na plakatu su navedene različite kategorije duša u čistilištu, poput duša svećenika, nevinih, zaboravljenih i onih najbližih nebu. Ispod plakata je drvena kutija ispunjena numeriranim karticama, od kojih svaka odgovara jednoj od ovih kategorija. Svaki put kad bi Padre Pio prolazio nuda, unatoč bolovima koje je osjećao, zastao bi, izvadio karticu i izgovorio molitvu za duše u kategoriji koju je predstavljao taj broj. Nakon toga ste mogli vidjeti radost na njegovom licu, dok je nastavljao svoje sporo, bolno putovanje. Tolika je bila njegova ljubav prema dušama u čistilištu. Kad već govorimo o ljubavi prema dušama u čistilištu, ne zaboravite da od danas, 1. studenoga do 8. studenoga, možete ostvariti potpuni oprost za duše u čistilištu, ispunjavanjem ovih sljedećih uvjeta. Prvo, posjetite groblje i molite za mrtve. Drugo, ispovjedite se. Treće, pričestite se. Četvrto, izmolite barem jedan Oče naš i jednu Zdravo Mariju na nakane Svetoga Oca. Peto, budite slobodni od vezanosti za grijeh, čak i za laki grijeh. I evo nekoliko važnih napomena za ispunjavanje ovih uvjeta. Prikladno je da se sakramentalna ispovjed, sveta pričest i molitva na papine nakane obavi na isti dan kada se pohodi groblje. Međutim, također je prihvatljivo ako se to dogodi nekoliko dana prije ili nakon. Nadalje, jedna ispovjed je dovoljna za nekoliko punih oprosta, ali će se za svaki oprost morati pričestiti i izmoliti posebnu molitvu na papine nakane. Konačno, potpuni oprost može se dobiti samo jednom dnevno. Slijedeći ove korake, doista možemo pomoći duši u čistilištu da stigne u raj. Potičemo sve da sudjelujete u ovom lijepom i plemenitom činu milosrđa. Padre Pio, koji je bio toliko predan molitvi za svete duše u čistilištu, sigurno bi bio ponosan na nas.
Želim vam svima blagoslovljen blagdan svih svetih. Ako vam se svidjela ova priča, podržite nas lajkom i preplatite se na kanal. Upišite i svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koja se služi svaki petak. Želimo vam Božji blagoslov. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.